U općini Luka provodi se sanacija klizišta i županijske ceste. Inter ubilježio remi protiv vodeće momčadi prvenstva RNK Split. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. U tijeku je sanacija velikog klizišta koje je oštetilo prometnu županijsku cestu u selu Krajinska Ves. Kraj radova se očekuje kroz mjesec i pol dana. Klizište na županijskoj cesti kod sela Krajinska Ves u općini Luka čeka na sanaciju već 2 godine. Uz pomoć županije ove su godine osigurana sredstva te se započelo sa radovima. Zahvaljujući županiji krenuli smo u popravak klizišta, znači sanaciju. Moram reći da je to jedno od najvećih klizišta u Zagrebačkoj županiji i svaka čast županiji i zahvaljujemo se da su to uspjeli bare krenuti. Bilo je tu problema objektivnih, subjektivnih, ali nakon svih tih peripetija evo, krenulo se sa sanacijom. I mislim da su svi zadovoljni mještani. Malo smo duže čekali, ali evo, krenulo se i nadam se da bo to dobro napravljeno. Prije obnove same ceste potrebno je pred radovima osigurati i pripremiti klizište. Radimo iskope, odnosno veći dio iskopa je napravljen, iza toga dolazi pilotiranje koje će početi danas popodne i završit će za otprilike 4 dana. Nakon toga idu gabionski zidovi, znači to su zidovi od kamenih košara koje će držati cijelo brdo, iza toga nasip, sanacija ceste, rekonstrukcija same ceste, postava rubnjaka i asfaltiranje. Ne? Sanacija nije zahtjevna, no radovi zbog vrste terena prvenstveno ovise o dobrom vremenu. Nije zahtjevan zahvat, međutim moramo stvarno moliti Boga da imamo dobro vrijeme, ne? Jer ovdje je vrlo važno da nemamo kišnih dana. Ne? A koliko sam gledao prognozu, mislim da će se to i ostvariti. Ne? Troškovi sanacije klizišta iznose oko 700.000 kuna, a rješavanjem klizišta i obnovom ceste omogućit će se povezivanje lokalne crkve sa obližnjim grobljem. Županijska cesta koja je dosta prometna i plus toga tu imamo sakralni objekat, znači crkvicu i groblje, znači bez te ceste sprovodi bi morali ići 5-6 km u krug dok bi došli na groblje, a to je 100 metara, 200, tako da nam je vrlo bitno da se to što prije riješi. Mještani općine Luka nadaju se brzom završetku radova, kako ne bi morali do groblja zaobilaznim putem prelaziti i po nekoliko kilometara. Radovi su počeli prije 10 dana i radovi će trajati otprilike još jedno mjesec do mjesec i pol dana da bi bilo sve asfaltirano, ne? Odnosno da bi radovi bili kompletno gotovi. Ne? Prva faza radova koja se tiče sanacije same konstrukcije će biti gotova otprilike za 3 tjedna. Ne? No ovo nije jedino klizište u općini Luka. Prije 2 godine zbog kiša uz klizište kod Krajske Vesi nastalo još njih 5. Kad se nastala ta prije 2 godine klizišta, mi smo imali u jedno vrijeme 5 klizišta. 4 smo sanirali svojim sredstvima. Evo, još nam jedno ostalo koje nam je dosta problematično i to ćemo probati ove godine riješiti. To je na Novadinskoj ulici. Probat ćemo i njega malo popraviti. Uz postojeću obnovu županijske ceste, načelnik je najavio i obnovu nekoliko ulica do jeseni. U zanimljivoj utakmici bez golova, Posavec obranom 11 terca spasio bod Interu. Trećim remijem u 4 kola, Inter se sa 3 boda nalazi na pretposljednjem mjestu u ligi. Nakon 4 kola, Inter se nalazi na pretposljednjem mjestu prve lige. Prošle subote su ugostili Split, protiv kojeg su osvojili 3. bod ove sezone. Splićani su dominirali većim dijelom prvog poluvremena, te su zatvorili sve prilaze svojim vratima. Tek pred kraj poluvremena Šoljić iz prekida gura Blaževića u čistu šansu, ali ovaj ne pogađa za vodstvo. U drugom poluvremenu potpuno izjednačena bitka na terenu, ali Interu je pripalo čak i više prilika za zgoditak. U 70. minuti Splićani su imali priliku iz 11-terca, ali Blagojevićev udarac obranio je Posavec. Bio je to 3. 11-terac suđen protiv Intera u 4 utakmice. Do kraja je Inter imao igrača manje, ali je stvorio još nekoliko prilika. Utakmica je završila bez pogoraka. Znali smo da je Inter nezgodan. Drugo polovremeno smo malo pali do duše, ali smo imali taj 11-terac i nismo ga iskoristili i onda smo u zadnju morali braniti taj bod. Imali sreću kod ulaska malog Celikovića, fantastičan udarac i spasila nam se stativu. Ja bih isto rekao da nas je Split nadigrao. Iznenadio nam se sa jednom odlučnošću agresije u sredini terena i konstantno prijetio.
Nisu to sad bile neke spektakularne šanse, ali je bilo, visilo je puno toga, previše kornera su imali i mislim da smo to dobro otklanjali. I onda kad, vjerojatno je to tako, kad ne iskoristiš neku tu dominaciju kak je imao Split, mogli smo na kraju i do pobjede. Međutim, naravno, nakon obranjenog penala i sa igračem manje da mogu biti zadovoljni sa tim bodom, bez obzira na sve, Split je ipak velika ekipa i moram biti na kraju definitivno zadovoljan. Josip Posavec je još jednom pokazao kako je pred njim svjetla golmanska budućnost. Obranjenim 11-tercom te s još par odličnih intervencija zaslužio je biti igrač utakmice. Ovo mi je zapravo prvi službeni penal kad sam obranio u nekoj službenoj utakmici, tako da sam jako sretan zbog toga. Ono, šteta kad nismo pobjedili, uzeli 3 boda, ali mislim da je ovo jedan veliki bod. Pun hvale za mladog golmana bio i trener Splita. Se radi jednom jako, jako kvalitetnom golmanu koji će pokazati svoj kvalitet tokom ovoga prvenstva. Budite uvjereni. U sljedećem kolu Zaprešićani putuju u Pulu, gdje će na Aldo Drosini odmjeriti snage s Istrom. Tijekom subote i nedjelje, policijska postaja Zaprešić je imala pune ruke posla. Zabilježene su 4 prometne nesreće, 3 remećenja javnog reda i mira, te jedna krađa, vožnje pod utjecajem alkohola, oštećenje tuđe imovine i slučaj nasilja u obitelji. Više u policijskom izvješću. Zabilježen je također i jedan prekršaj iz članka 4 Zakona o zaštiti od nasilja u obitelji u Zaprešiću i 2 prekršaja iz Zakona o prekršajima protiv javnog reda i mira u mjestu Gornja Bistra i u Zaprešiću. Zatim u policijskoj postaji Zaprešić dovršeno je i kriminalističko istraživanje nad jednom muškom punoljetnom osobom zbog kaznenih djela prijetnja i članka 139 stavak 2 i 4 Kaznenog zakona i tjelesna ozljeda iz članka 117 stavak 1 i 2 Kaznenog zakona. Ista je u zakonskom roku predana pritvorskom nadzorniku, a kaznena prijava dostavljena je na ruke dežurnom državnom odvjetniku Općinskog državnog odvjetništva u Novom Zagrebu. Zatim u nedjelju bilježimo jedan prekršaj iz članka 13 Zakona o prekršajima protiv javnog reda i mira u Zaprešiću i jedno kazneno djelo oštećenje tuđe stvari u Zaprešiću gdje slijedi podnošenje kaznene prijave redovnim putem protiv jedne muške osobe nadležnom općinskom državnom odvjetništvu. Evidentirane su i 2 prometne nesreće. Prva se dogodila u mjestu Jablanovec između 2 osobna automobila, a druga u Zaprešiću također između 2 osobna automobila, a gdje su tjelesne ozljede zadobila oba vozača. Na mjestima nesreća obavljeni su očevidi i slijede zapisnici. Povodom obilježavanja Dana domovinske zahvalnosti ove srijede u 11.30 kod Vršilnice u Zaprešiću Kuburaško društvo Bani Josip Jelačić ispalit će počasni platun u čast svim hrvatskim braniteljima. Poštovani gledatelji, pratite nas ponovno sutra u isto vrijeme. Doviđenja!